Mi se pridržavamo svih propisanih mjera. Cilj nam je zaštititi kako nas, kako naš tim koji je brojan, tako i našu publiku koja nam je najdraža i zbog koje smo zapravo svi tu. Dakle, imamo niz dezinficijenasa, dijelit ćemo jako puno maski i trudili smo se, dakle, imali smo tečaj za cijeli tim, da sve ljude koji su angažirani na izložbi, da se pridržavaju svega, da upozoravaju građane i da zapravo sve protekne ok. Pregledat ćemo sve površine koje trebamo odmastiti, malo počistiti prije nanošenja samog premaza. Zatim ćemo izmjeriti koja je kontaminacija tih površina, dakle koliko tu ima mikroorganizama pomoću naših testera. I zatim ćemo nanijeti naš nano premaz na sve te površine koje smo pretom pregledali i zapravo odmastili. Taj premaz djeluje 24 sata dnevno i služi kao dodatna zaštita ljudi koji će se nalaziti ovdje, posjetitelja i svih koji će ići, odnosno i dodirivati te neke dodirne točke, dakle uz tu obveznu dezinfekciju koja će ovdje postojati već. Mi ne moramo dolaziti svaki dan, u tome je stvar što je ovo inovativna tehnologija, dakle nano premaz, on je u nano česticama, ima posebnu praksu nanošenja, dakle sa posebnim strojevima se nanosi, on se zadržava na toj površini, potrebno mu je 24 sata da očvrsne, nanosi se na sve porozne i neporozne površine i mi tvrdimo, dakle, i sva istraživanja do sad koja su provedena, da on ima djelovanje tih aktivnih tvari godinu dana. Sam nanopremaz nastao je 2004. godine i trebalo mu je 6 godina da se razvije i ta posebna formula. On se razvio u Maleziji prvotno, u Hrvatskoj je počeo, dakle mi smo počeli prošle godine pregovore i sama istraživanja oko samog proizvoda. Dakle, u nešto manje od godinu dana smo uspjeli doći do svih dozvola, rješenja koja smo zakonski trebali zadovoljiti i sada smo tu na tržištu legalni, djelujemo sa tim nanopremazom, dakle inovativna tehnologija, razlikuje se od obične dezinfekcije i ona je nadopuna toj običnoj dezinfekciji, odnosno kada ljudi žele se više zaštititi još i kada brinu, kao na primjer ovdje, o svojim posjetiteljima, dakle da se ne prenosi zaraza, djeluje na principu fotokatalize i dakle potrebna je neka minimalna svjetlost, prirodna ili umjetna, da ta tvar djeluje.